Poštovani ratari, Poljocentar DOO Križevci vas obavještava da vrši otkup merkantilnog kukuruza i soje na otkupnim mjestima Križevci, Sveti Ivan Žabno, Bjelovar, Ivanić Grad i Popovača. Isplata u roku 7 dana od obračuna. Sve informacije možete dobiti na broj 098 938 2671 ili 099 529 4944. Grad Križevci lagano se budi i bogatiji je za još jedan sport, stolni tenis. Nekada je taj sport bio ponos grada, a zatim je usnuo na 12 godina. Ali nekoliko Križevčana odlučilo se ipak ponovno pokrenuti taj sport i dovesti ga na razinu kako i pripada. Do velikih promjena došlo je pod vodstvom aktualnog predsjednika Tomislava Salopeka unazad godinu dana, a evo kako se odlučio na taj pothvat. Pa da, u biti ja igram stolni tenis ko klinac, malo te natkaz znam za sebe, igrao sam u firmi kod tate, imali smo stol i mažemo cijeli život. Aktivirali smo se u klubu kad su predsjednik prije nas koji je osnovao klub, bio sam aktivan kao klinac, sa 10-12 godina sam se priključio radu kluba i malo je s njihove strane splasnuo elan, više nisu toliko imali volje oko organizacije, oko vođenja kluba, malih je bilo nekakvih nesuglasica unutar kluba i onda smo mi mladi malo među sobom razgovarali, bilo šteta da to sad se pusti, imali smo nekakvu dobru bazu od 6-7 stolova, termina audio gimnazijskoj dvorani, utorkom, subotom i nedjeljom. I onda smo odlučili da malo mi to pokrenemo na neki način. I dosta je to urodilo plodom za sad. Unutrašnjost dvorane bila ispunjena ljubiteljima stolnog tenisa. Odaziv je vrlo velik, a svoje zadovoljstvo ne skriva ni tajnik stolnog teniskog kluba Križevci Ivan Kranjec. Pa gledajte, nakon 12 godina se ponovo aktivirala gradska liga i odaziv je više nego fantastičan. Nismo očekivali toliko prijavljenih ekipa, da su prijave bile otvorene još i dalje, imali bi ekipa prijavljenih da bi morali dve lige od jedan put organizirati, znači imali bi preko 20 prijavljenih. Namo se poslije prijava još dalje prijave stizale. Ivan Knapić, voditelj stolno-teniske gradske lige, otkrio nam je kako je u planu za iduću godinu organizacija gradske lige u proljeće i jesen. Evo, natjecanje se igra na principu da svaka ekipa igra sa svakom. Znači 13 kola, nakon 13 kola prve četiri momčadi će igrati završnicu, odnosno Final Four. Final Four će se igrati na principu da prva plasirana ekipa igra sa četvrto plasiranom, druga plasirana sa trećim plasiranom. I pobjednici tih susreta će igrati za prvo mjesto, a poraženi za treće mjesto. A ukoliko mislite da bi se vaše dijete moglo pronaći u ovome sportu, evo što vam je činiti. Znači, djeca se mogu prijaviti svake subote, znači do 18 sati u ovoj gimnazijskoj dvorani. Mogu doći probati, vidjeti da li im to odgovara bez ikakve obaveze. Ja vjerujem da će to klinci zavoljeti. Jer zbilja ovo je prvi put u povijesti grada da sad imamo mogućnost da djeca se bave, znači, igranjem stolnog tenisa, ali na jednoj razini da im neko pokaže nekakve od osnovnih stvari, od držanja reketa do nekih baznih stvari, što do sad nikad nije bilo u mogućnosti u našem gradu. S obzirom da stolni tenis baš i nema neku tradiciju, ko nekakvi ostali sportovi kao što su nogomet, košarka, rukomet, tako da to je zbilja povijesni po meni neki način uspjeh kluba kad smo pokrenuli rad sa djecom. Premda je te godinu dana prošlo, pod ovim vodstvom stolno-teniski klub Križevci mogao bi postići velike uspjehe. Sretno im u daljnjem radu. Poštovani ratari, Poljocentar DOO Križevci vas obavještava da vrši otkup merkantilnog kukuruza i soje na otkupnim mjestima Križevci, Sveti Ivan Žabno, Bjelovar, Ivanić Grad i Popovača. Isplata u roku 7 dana od obračuna. Sve informacije možete dobiti na broj 098 938 2671 ili 099 529 4944.